naše škole, učenici, roditelji, dragi gosti. Okupili smo se danas da svečano obilježimo Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Dobro nam došli. 1. mart predstavlja dan kada su građani BiH 1992. godine na referendumu odlučili o njenoj nezavisnosti. Tada je voljom većine građana Bosna i Hercegovina postala nezavisna i suverena međunarodno priznata država. Uz velike žrtve razaranja i raseljavanja uspjeli smo odbraniti državu i njenu nezavisnost. Upravo zbog velike cijene plaćene za nju, čuvanje i gradnja Bosne i Hercegovine ostaju naše trajno opredjeljenje i jedini put. Borba za BiH se nastavlja istinom i činjenicama koje nikada u istoriji nisu mogle izvrsati Bosnu i Hercegovinu, njene građane i narode. Parlament je 28. februara 1995. godine donio odluku da se 1. mart slavi kao Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Evropa ekonomska zajednica je priznala ovaj dan, a ukaz o proglašenju zakona kojim se 1. mart proglašava Danom nezavisnosti Bosne i Hercegovine i državnim praznikom potpisao je predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović 6. marta 1995. godine. Danas slavimo Dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine i tačke koje smo s puno ljubavi pripremili posvećene su tome. Međutim, to nije sve. Kraj je mjeseca februara, a taj mjesec posvetili smo i borbi protiv vršnjačkog nasilja. Nizom aktivnosti tokom cijelog mjeseca učenici i kolektiv osnovne škole Sjenjak pokazali su koliko je važno iskorijeniti vršnjačko nasilje i kako se sve možemo boriti protiv bilo kojeg oblika nasilja u školi i van nje. Tim povodom škola je raspisala i konkurse za izradu multimedijalnih sadržaja za literalne radove, najplakat i najlogotip. Timovi i komisije su vrijedno radili i imamo i pobjednike. Zamolit ću sada direktora škole Alsa Begića da nam se obrati i da uruči diplome najuspješnijim učenicima. Evo, dobar dan, ja da vas sve pozdravim, da vam se zahvalim što ste danas došli. Prije nego uručimo diplome, ja ću kratko da čisto radi naših učenika da kažem da pored toga što 1. marta 1992. godine Bosna i Hercegovina stekla pravo za obnovu svoje državnosti, moramo napomenuti da je Bosna i Hercegovina postojala u svojim ovakvim ili sličnim granicama puno prije nego mnoge danas evropske zemlje koje gledamo sa čežnjom. Bosna i Hercegovina ponovno može stojati rame uz rame sa velikim centrima moći Evrope i svijeta, ali za to je prije svega potrebno da sve mlade naraštaje usmjeravamo ispravno, da ulažemo puno u obrazovanje, da ih učimo visokim moralnim vrijednostima, radnim navikama i obavezama i zbog toga je dodatna obaveza nas na školama da svakim danom trudimo se da mi prije svega budemo bolji kako bi dali osnovne poticaje da i iz njih izvučemo maksimum i da ostvari svoj puni potencijal. Još jednom sretan vam Dan nezavisnosti. Za najbolji plakat prvo mjesto Amer Arnaut 6A. Drugo mjesto Kim Stuhli 2A. Treće mjesto Zara Sarali 4C. Za najbolji logotip prvo mjesto Amna Karić 8C. Drugo mjesto Aljoša Smajić 9C. Treće mjesto Amina Duruktović 4B. Nagrada za izradu multimedijalnih sadržaja Elma Alčiković 4C. Nagrade za likovne radove. Prvo mjesto Hamza Selimi 1A.
mjesto Denara Boljugija 4. C. Nagrade za literarne radove. Prvo mjesto Nerma Mujić 5. A. Drugo mjesto Ajla Spahić 5. A. Ajša. Treće mjesto Ajna Huseinagić 5. A. I na kraju, predsjednica vijeća učenika Dina Čeke, 9. C. Zahvalnica je knjiga za poseban angažman i doprinos obilježavanju mjeseca borbe protiv vršnjačkog nasilja. Hvala ti što se svojim radom i posvećenošću gradiš sigurnije i podržavajuće okruženje za sve. Zamolila bi sve učenike koji su primili diplome da priđu i da se slikaju. Svake godine sa nama su danas i predstavnici našeg mjesne zajednice Sjenjak i ja bih putem pozvao našeg gosta gospodina Dušana, predstavnika mjesne zajednice, da nam se kratko obrati. Dobar dan, draga djeco, uposlenici škole, drage komšije. Mjesna zajednica Sjenjak ima više raznih aktivnosti ovako koji je ova škola, ima mladi i nevladini sektori, između ostalih imaju udruženja fašista i boraca Nora 41-45 godina. U ime svih ovih ja želim da svima vama čestitam 1. mart, na nezavisnosti naše lijepe Bosne i Hercegovine, i što je bitno, rekao je direktor, Bosna je bila mnogo prije nas, sada je i bit će uvijek. To neće nestati. Jedino šta vas molim, raznorazni mešetari, raznorazni ljudi imaju raznorazne želje, volje i tako dalje, ali vas molim da budemo komšije, da se čuvamo i da čuvamo našu lijepu Bosnu i Hercegovinu i sretan vam 1. mart, dan nezavisnosti. Hvala. Hvala našim vrijednim učenicima i iskrene čestitke svima koji su aktivno učestvovali u obilježavanju mjeseca borbe protiv vršnjačkog nasilja i naravno našim pobjednicima. Hvala i vama, dragi gosti. Prigodnim programom vraćamo se Danu nezavisnosti. Obilježavanje ovog značajnog datuma naše historije pjesmom hora za počet mora. Bosno moja divna mila, uvijek nam slobodna bila. Pitaju me odakle sam je igrokaz koji su za ovu priliku pripremili učenici dramske sekcije nižih razreda. Odgovor na pitanje svi znate, ostaje još samo da igrokaz pogledate.
Burek 200 metara, ja što sam gladna. Ni manje ni više bi sada mogla pojesti jedan burek. Kako ono burek sa sirom? Izvinite, da li vi znate gdje u blizini mogu kupiti burek sa sirom? Ja ćeš ti to mene pitati. Znaš li ti odakle sam? Ali izvinite, odakle ste vi? Od tamo gdje se kahva peče, a hljeb kuha, gdje se ganjaju papiri. Stalna komedija, dok u kući gori televizor. Noge se čuju, a promaha ubija. A kad padneš pita je se ubio da sastuki za kolače mjeriš od oka, gdje se odvrće muzika. Gdje se hoda po doktorima i gdje se ne smije progutati žvaka jer će ti se zalijepiti za crijeva. Gdje moraš ići u školu da ne bi kopao kanal? Gdje nema otvori usta nego zim. Se pita Jesija čovjek ispred tebe, gdje ako sjediš blizu televizije očaraviš i gdje i daljinski zlijepen selotipom jer babi ispadne kad zaspi na kauču. Gdje kad padneš mačice još izmlatiš što si pao, gdje te pitaju da nabrojiš 3 riječi sa slovom P, a ti kažeš tica, čela i šerca. Odate se mira koji se napolju vreme su mračilo, kućama je potaknuta vatra. Miriše ispečena kahva, skuhan hljeb, gdje sve odiše ljepotom, dobrotom i merhametlukom. Ću bolan biti nego iz moje Bosne i Hercegovine jedne jedine. Pjesme posvećene Domovini obilježit će današnji dan. Učenica Ajna Sakić iz 2. C recituje pjesmu Svetnika Sjedinjenice Domovine. Pjesmu tuzlanske pjesnikinje Marije Grbić posvećenu Bosni povjerili smo učenicama iz 6. C, Arne i Emini. A naša maturantica Čeke Dina stihovima Jozefije Daudbegovića reći će kako je to kad je u koferu Domovina. Istok zapad budi, gdje toplo sunce sja, tu ponosno rastu stabla naših predaka. Rijeke polja zlate, gorda planina, to je zemlja što nas hrani, gruda rođena. Vječnost nek ti ime zlati, zemlja najljepša, dok u miru vatre plamte naših ognjišta. Umorno me budi predah, u tuđini sam, budi želja, budi sreća svojih naroda. Budi zvijezda što nas vodi, što na nebu sja. Bosno
moja, u srcu Balkana, od postanka do današnjih dana, od mnogih si sila bila napadana, osvajana i osporavana. Svima crnu oku i meta si bila, jer ljepotom rajskom si se okitila. Prostrla si, Bosno, tepih na sve strane, plodna polja i livade cvijećem prošarane. Šumeti krajolik modrom bojom boje, ko bordura brdima prelijepo ti stoji. Rijeke ti ljepotom svaka svoga toka ispreplela mrežu poput krvotoka. Pa svud širom zemlje kroz njihove vene teku vode bistre, plave i zelene. Una vrba Zrina, Neretva i Pliva u svako se smaragdna zelena razliva, a noću dok snuješ ispod svoda plava srebrom te otkrivaju Bosna, Tara, Sava. Kad raspakiram jedini kofer u bilo kojem hotelu, oblake iz domovine stavim na najvišu policu, kako se ne bi izgužvali. Sjećanje na fotografije koje nisu dospjele ostariti držim pri ruci, u razini očiju. S ostalim uspomenama postupam oprezno. Kad otvorim ormar bilo kojeg hotela, dijelove svoje domovine objesim na vješalice. Cipele na kojima je još prašina s cesta moje domovine slažem klečeći. Pogledam se iznenada u zrcalu, ugledam Dinaru među obrvama. Pažljivo slažem kanton bijelih košulja. Kanton šarenog rublja polažem. Jedan kanton za prljavo određujem. Razdijelim ostatke. Zaključam ormar bilo kojeg hotela, isključen među dlanovima, razbaštinjena, na rubu tuđeg kreveta, dugo plačem. Iziđem li među prijatelje koji imaju domovinu, tješe me, ravnajući mi Dinaru među obrvama. Plivine slapove zaustavljaju papirnim maramicama. Ja ne plačem, samo me peče sol iz domovine ispod kapaka. Kad se vratim, otvorim vrata bilo kojeg hotela u kom stanuje moja domovina, a on sav miriše majčinom dušicom. Stihovi o domovini ne pišu samo odrasli. Kako to izgleda kad djeca posvete pjesmu svojoj domovini, čut ćemo sada. Svoje stihove recituju Una i Dalila iz 7. C i učenici 3. B razreda. Domovino, pjesmu ti pišu. Bosna moja, jedna si od najljepših. Brda su ti ukras sjajni. Tvoje rijeke studeni su dar, a planine skrivaju najljepše čare. Srce je tvoje puno vedrine, od Save pa sve do Drine. Polja su ti suncem obasjana, a livade crvenim cvjetovima. U tebe je urezana sva naša nada i vješe vijekovima zemlja svih naroda, što te srcem braniše od zla. I sad ti reći želim, ti si Bosno, zvijezda ovog neba. Moja domovina se zove Bosna, na nju sam jako ponosna. Puna je rijeka plahovitih i planina stasitih, gora zelenih i dolina prelepih. Po plapancima puno šarenog cvijeća, na njima se igraju vesela djeca. Bosnu krase mnogi gradovi i kule stare, koji su ponos naše domovine Bosne i Hercegovine. U našoj zemlji nalazi se planina, ime joj je Jahorina. Tu se i Bjelaštica u visine diže, malo dalje Vranica stiže. Bosna planinu Maglić ima, Konju, Ozren i još mnogo planina. Marjevica u blizini Tuzle stoji, bosanske planine ona broji. Bosno i Hercegovino, moje srce za tebe bije, tvoja vatra mene grije. Ti si moj ponos, ti si moj spas, i bez tebe ne bi bilo ni nas. O Bosni i Hercegovini, njenim ljepotama i ljudima velikoga srca pisali su i pjevali mnogi. Stihove pjesme Ismeta Bekića domovina nije riječi spomenara. Recituju Amina, Zlatan, Tarik i Asja iz 4. B. Sredavninku s one strane Jajca za nas pjevaju učenici 5. B.
Učenici 5B izvode recital pod nazivom Sve to u mom srcu ima, a Bosna i Hercegovina je u srcu i njima i nama svima. Domovina nije riječ iz spomenara. Domovina nije riječ iz spomenara i nije pejzaž što se samo gleda. Domovina, to je pogled prepun žara i svaka travka što se nikom ne da. Domovina nije samo poj slavuja, što nas tiho takne kad se noć privlati. Domovina, to je i bura oluja u kojoj glas rije i bivamo jači. Domovina nije tek meko uzglavlje na kojem te čeka jutro, vedro, mlako. Domovina, to je kada je nebo plavlje zato što to želiš i kad nije to. Domovina nije riječ iz spomenara koji mogu zbrisati kiše i vrijeme. Domovina, to se srcem izgovara i onda kada usne nam zanijeme. Stihove ove pjesme napisala je naša drugarica Neina Čilinković. Molimo veliki aplauz! Divna jedna zemlja ima, a zove se Bosna i Hercegovina. Divna jedna zemlja ima, to je moja domovina. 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 A kako ću kazati šta je domovina? Domovina.
Pa to je sve što u tvom srcu ima. I moja mama, i moja mama, i moj tata, i moje ruke oko tatinog vrata, i naša sretna lica, i moja mala porodica. Sve to u mom srcu ima, to je moja domovina. I moja škola, moje srce, i moj razred, moje sunce, i moji drugovi i drugarice, i u našim sveskama petice. Sve to u mom srcu ima, to je moja domovina. I moja Tuzla, i njena koza, i ćevapi mali, i pita puna kajmaka, i kad me tata zove Bosanka. Sve to u mom srcu ima, to je moja domovina. Domovino, sretan ti praznik! Dragi gosti, prijatelji, djeco, roditelji i uposlenici osnovne škole Sjenjak, hvala vam i sretan vam svima dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine.